Za mene i neke moje babe treba objašnjenje u vezi u čajluka, utemeljenost i tako dalje, u svemu tome, u čajluci. Šta su u čajluci? U čajluci to je termin koji je Allah najbolje zna donešen iz Turske u Bosnu, opet Allah Žešanu najbolje zna. U čajluci se odnosi na tri mjeseca koji dolaze jedan za drugim, a to su ša ređep, šaban i ramazan. Ređep, pa šaban, pa ramazan. E sad dio ljudi ta tri mjeseca zajedno naziva nastupili su u čajluci ne postoji u islamu taj termin, niti postoji u islamu neki ibadet koji ova tri mjeseca vezuje istim ibadetom. Već ovi mjeseci svaki od njih ima svoje neke odlike, osobenosti. O Ređepu pogotovo su izmišljene mnoge lažne predaje. O Šabanu imaju i radostne predaje, o Ramazanu imaju zasebne predaje, odvojene. Ali nešto što se zove u Čajluci i nešto što ova tri mjeseca vezuje zajedničkim nekim ibadetima, to ne postoji. Ne postoji. Mi možemo u ovim svim, znači u uh, Ređepu i Šabanu postiti ponedak i četvrtak. Možemo povećati svoj broj posta i tako dalje. Ali je to možemo tokom cijele godine. Ne postoji poseban ibadet koji vezuje ova tri mjeseca da je specifična nagrada samo za te mjesece. Znači to u islamu ne postoji. Svi ibadet koji radimo mimo ovih mjeseci mogu se raditi i u ovim mjesecima. Nadam se inšala da smo to razumjeli.